Rad na katalogu i izložbi u ritmu dodira kojeg smo radili sa kustosicom Ljiljana Velkovski iz Galerije Klovićevi dvori, bilo nam je posebno zanimljiv jer se izdvaja sa jednim posebnim načinom komunikacije sa kojim do sada nismo imali prilike se susreti. Naime, radila se izložba koja je bila istovremeno namijenjena slijepim, slabovidnim i videćim osobama. U tom smislu iz pozicije i komunikacije i vizualne komunikacija zapravo je dosta veliki izazov pomiriti tri ciljne skupine koje su zaista različite zahtjeve imaju u smislu realizacije nekakvih prijeloma. Tako da je s te strane trebalo osmisliti kvalitetan način kako pomiriti, odnosno kako integrirati sva tri oblika komunikacije. To je recimo bio dosta zahtjevan moment, budući smo morali komunicirati sa slijepim osobama i sa ljudima u Savezu slijepih, na koji način oni de facto mogu vidjeti, odnosno vidjeti prstima. To je ono što smo trebali napraviti, znači artefakt koji stoji u 3D prostoru, probati snimiti na adekvatan način, fotografirati i nekako ga najkvalitetnije prikazati u tehnici sitotiska, odnosno nekakvog reljefnog tiska koji bi slijepa osoba mogla najkvalitetnije opipati, kako bi stekla dojam tog artefakta. Inspiraciju za vizualni identitet, odnosno cjelokupnu ideju vizualizacije ove izložbe našli smo u rečenici jedne slijepe osobe koja je rekla da je po prvi puta se osjetila ravnopravnom sa videćim ljudima kada je igrala igru domino. I taj princip zapravo monokromatske pločice koja u sebi koristi točkasti grafizam koji je vrlo sličan zapravo brajici. 9 točkica, znači karakteristične su za domino, dok se radi sa 6 točkica se kombiniraju slova u brajici, je nešto što nam je dalo zapravo taj osnovni element kojega smo mogli kasnije razrađivati kroz cjelokupni identitet knjige. Na taj način su znači markirane i stranice, na taj način su markirani radovi bili na izložbi i cjelokupna priča o toj jednoj dvostrukoj komunikaciji u smislu taktilnog i videćeg na taj način je zadovoljila svoju primarnu funkciju. Budući je trebala knjiga komunicirati svoj sadržaj slijepima, slabovidnima i onima koji vide. Kompletan tekst je otisnuti na brajici tehnikom slijepog tiska, koja je znači zasebna knjižica koja se ne može inkorporirati kvalitetno nikakvim načinom kvalitetnim u katalog. I postoji znači drugi dio knjige koji je za slabovidne, koji je napravljen sa većim fontom, sa većim proredom kako bi osim slijepih i slabovidni mogli nešto pročitati i naravno taj treći dio knjige koji je treća tehnika tiska koji je sitotisak, reljefni tisak sa kojim slijepa osoba može vidjeti, opipati slikarsko djelo ili skulpturu.